Već 23. dan traje potraga za pet državljana Republike Turske koji su prema prijavi Turskog veleposlanstva iz Sarajeva nestali na rijeci Savi negdje 20. prosinca prošle godine na području općine Odžak. U potragu za istim je uključen velik broj institucija i agencija, među kojima su civilna zaštita općine Odžak, civilna zaštita Županije Posavske federacije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Brčko distrikta, kao i civilna zaštita, odnosno Hrvatska gorska služba spašavanja iz Republike Hrvatske. Zajedno s njima naravno sudjeluju i policijski službenici MUP-a Županije Posavske, granične policije BiH i granične policije MUP-a Republike Hrvatske. U potragu za nestalim se od 31. prosinca prošle godine uključio i specijalistički tim Turske agencije za spašavanje sa svojim pripadnicima i opremom koji intenzivno tragaju zajedno sa našim timovima iz područja BiH. Navedeni timovi su specijalizirani za potragu na vodi pod vodom i nažalost do sada nisu imali uspjeha. Dakle, nije pronađeno ni jedno tijelo od prijavljenih nestanaka. Potraga će trajati najranije do subote 14. kada će siječnja, znači 14. siječnja kada će ponovo sjest koordinacijski odbor i donijeti odluku šta dalje. Bitno je navesti da je potraga otežana zbog visokog vodosa rijeke Save i zbog zemljišta koje je minsko sumnjivo na kojem se potraga vrši.